Za jogu se kaže da je harmonični spoj duše, tela i uma. Današnje vreme postavlja pred nas u svim područjima života sve veće fizičke i psihičke zahteve, zbog čega sve više ljudi pati od telesnih i psihičkih smetnji, kao što su fizičko opterećenje, posledice nedovoljnog kretanja, stres, nervoza, nesanica, depresija. Prvo moram reći da u sustavu joga u svakom životu imamo postepeno vježbanje, jer ima 8 stupnjeva i svaki stupanj se vježba po 3 mjeseca. Ja kažem obično da je to skoro 3 mjeseca, zato je na početku možemo govoriti o tome da se vježba po 3 mjeseca, ali kad krenemo tamo 5, 6 i viši stupnjevi, onda definitivno nećemo svaka 3 mjeseca krenuti na sljedeći stupanj, nego ćemo si dati truda da sve napravimo kako spada i da čovjek uspije savladati te pokrete, te asane i određene tehnike i da onda može krenuti dalje. Samo proći čitav sistem, proći sve vježbe, a ne napraviti ih kako spada, to je šteta. S druge strane, sve što radimo u jogi u svakodnevnom životu, najvažnija je stvar da uvijek znamo zašto to radimo, koje su dobiti i na kraju krajeva da imamo jedno iskustvo. Ne samo da se priča to je dobro za to i to, već da kad čovjek vježba te pokrete, kroz neko određeno vrijeme može dobiti sigurno benefit. Ono što na samom početku svako ko krene sa vježbanjem joge može osjetiti, a to je da se sve opće bolje osjeća. Kad kažem bolje osjeća, to znači da ima manje stresa, da manje depresije i normalno da ga tijelo manje muči. Mi nikad ne idemo za time da u našim vježbama izgledamo kao cirkusanti, da to izgledaju nekakve noga za vrat i takve vježbe, nego su to, da tako kažem, jednostavne vježbe, ali one koje će nam, reći to u prvom stupnju, koje će nam donijeti koristi da otklonimo sve one probleme koje nas muče. Jer šta se događa? Ako nas čitav dan muči, kao što smo malo prije govorili, mjesto između lopatica i osjetite da vas peče, to nije nikakav problem, to nije nikakav veliki bol, ali je nešto kontinuirano, stalno. I onda će se dogoditi da čitav naš život pati. Mi smo razdražljiviji, manje imamo volje za čitavim životom, ne da nam se ništa raditi, zato imamo jednu konstantnu bol. I zbog toga je jako bitno sa ovim vježbama otkloniti te probleme koji nas kontinuirano, stalno muče. I kada kroz jedno par dana već vidimo rezultate, čovjek jednostavno i ne primijeti odmah da ima prestalo me boliti, nego jednostavno bolje se osjeća. I kad ga neko pita kako ono tvoje mjesto između lopatica, onda kaže, joj vidi, fakat prestalo me boliti. Tako da, to je ono što mi pokušavamo u jogi napraviti, da se ništa ne dogodi onako, otvori se nebo, čujete fanfare i vatromet, nego da sve što vježbamo ide postepeno, polagano, tako nježno, stepenicu po stepenicu, da skoro niste ni primijetili da se nešto dogodilo. Jer kad gledate, kosa raste postepeno i vi ne vidite da kosa je izrasla. Vi ne vidite da je trava izrasla, ali kad pogledate slike ili kad se probate sjetiti kako je bilo prije tjedan dana, vidite, ovo, već moram kositi travu. E, takav želimo i mi napredak u jogi napraviti u svakodnevnom životu, da ona tako polako, postepeno ide, da vi skoro i ne primijetite promjenu. Ali ona tako korjenita kao rast te trave i jednostavno se počinjete bolje osjećati. Ovo je bila posljednja priča koju smo vam pripremili u ovom izdanju emisije Zdravac. Čekamo vas naravno sljedeće subote, do tada svako dobro i doviđenja.